Poguban oblik gaslighta je kada narcis manipulira prošlim događajima ili kada se pravi da se nejasno i loše sjeća nečega. Bilo da je narcis vama nešto obećao, povezat ću te sa tim i tim ljudima, ili da je nešto učinio ili izostavio učiniti, nisam išao za tim. Pošto je to tako bitno? Umanji cijelu situaciju, unizi vaše osjećaje. Stavi vas u poziciju ne samo da sumnjate u svoju percepciju stvarnosti, nego posumnjate u validnost svojih osjećaja. Stvarno se priupitate jeste li možda vi sve predimenzionirali. I na taj način ne samo da je ta osoba unizila i vaše osjećaje, nego ste kao posljedica ovakve manipulacije ih unizili i vi.